zadovoljni što se na kraju između ostalih ponuda odlučio za Cedevitu, a to i u krajnjem slučaju pokazuje samo kontinuitet rada, a i našega zalaganja da danas sutra napravimo stvarno tim mladih odličnih igrača gdje možemo u Europi možda još i bolje kotirati. Prije svega izuzetno sam sretan i zadovoljan da ću imati mogućnost imati u ekipi takav potencijal kao što je Ivica. Jako smo sretni što je prihvatio doći kod nas i smatram da nam može puno pomoći već sada, a da ne govorim koliko u budućnosti. Ono kako ga ja vidim, sigurno treba još puno raditi da toga dođe, međutim posjeća puno na Marc Gasola i vidim ga, mogu ga komparirati recimo s njim. Mislim da će se ovdje najbolje razvijati i da su ovdje najbolji uvjeti za rad. I gledam na primjeru Nurkića koji je otišao u NBA i Bilana koji se razvio u jednog od najboljih centara Eurolige i mislim da će se ovdje pravilno razvijati. Nezadovoljan sam bio minutažom jer mi je na početku bilo obećano sve što su mi obećavali, a i svaku priliku koju sam dobio sam dobro iskoristio, bar ja tako gledam da sam dobro iskoristio, ali u zadnje vrijeme nisam ništa igrao i uopće nije bilo veze s novcima i samo na račun zbog neisplate plaća sam mogao dobiti raskid ugovora. A glavni razlog odlaska je minutaža i status u ekipi. Pa Cibona trenutno nije u dobrom stanju. Ja se samo nadam da će se oni u budućnosti popraviti, to je vrlo važno za budućnost i hrvatske košarke i mogu im samo zaželiti svu sreću. Znači, sa Ivicom Zupcem i njegovim roditeljima apsolutno u zadnje vrijeme nije vođen razgovor, nego jedan neformalni razgovor prije 2,5 godine. Čisto iz razloga jer mi sve hrvatske talente i sve igrače koje smatramo da bi danas sutra mogli pojačati Cedevitu, sigurno gledamo kao i svi NBA klubovi, skautiramo, gledamo njihove mane, gledamo ono što bi trebalo popraviti i tako isto i Ivica bio pod našim povećalom. Ali niti jedan kontakt nismo imali sa njim i da bi ga slučajno nagovarali ili destabilizirali nekakav drugi klub. U krajnjem slučaju, znaš, sa Cibonom samo imam SMS poruku gdje sam dobio od Ace Petrovića da bi oni na kraju godine razgovarali s nama u vezi prodaje Zupca, na koju sam odgovorio ok, čujemo se onda tada. Jednostavno sve stvari su se okrenule i ovaj raskid se ugovora dogodio u međuvremenu. Mislim da smo samo napravili super stvar da smo jednog hrvatskog igrača ostavili u Hrvatskoj.